Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite Poduzetnički mindset, emisiju od poduzetnika za poduzetnike. Krenuli su 2008. kreiravši softver koji kompanijama omogućuje povećanje efikasnosti timova, olakšavanje skupljanja i analize podataka koje prikupe s terena. Tad su se zvali SalesPod, a prvi klijenti bili su im brendovi za njegu kose. No dobar glas se daleko čuje, pa su se ubrzo počeli širiti na druge industrije. Danas ih znamo kao Repsli, imaju urede u Zagrebu i Bostonu, a broj klijenata prešao je 1100. Pogledajmo njihovu priču. CRM sustav, odnosno Customer Relationship Management, osnova je poslovanja Repslija, hrvatske tvrtke pokrenute još 2008. Laički rečeno, Repsli aplikacija zapravo je skupina alata koja pomaže prodavačima upravljati interakcijama s kupcima ili ljudima koji im tek mogu postati kupci. Naša usluga Repsli u biti mijenja papir i olovku. Znači ono što su ljudi prije upisivali podatke putem papira i olovke, na prodajnim mjestima, to su uglavnom nekakvi trgovački lanci, ljekarne i druge institucije koje prodaju proizvode na policama. Naši klijenti su oni koji imaju te proizvode na policama i žele unaprijediti prodaju putem raznih promocija, bolje kvalitetnije distribucije, prodaje i općenito praćenja procesa prodaje i distribucije. Prvu inačicu danas popularne aplikacije zajedničkim snagama osmislili su Marko Kovač i Marko Linke, studentski kolege s Fakulteta elektrotehnike i računarstva, radeći na projektu za L'Oreal 2008. godine. Potom ih je angažirao Kene Hair Cosmetics pa distributor Schwarzkopfa i tako je krenulo. Kad su dobili investiciju od Hrvatske mreže poslovnih anđela Crane 2010. osnovali su SalesPod koji je imao 4 zaposlenika. Nakon rebrandinga i otvaranja ureda u Bostonu 4 godine kasnije, zahvaljujući investitorima Launchpad Venture Group i First Beverage Group, Repsli je prvo izvršio dokapitalizaciju u iznosu od 1,25 milijuna dolara, a godinu dana kasnije to proširio s još 1 milijunom. Danas Repsli broji 35 zaposlenih u bostonskom uredu koji se primarno bavi marketingom i prodajom, te 25 zaposlenih u Zagrebu, od kojih su većina programeri. Iako je početak Repslija bio težak, s godinama su učili, ispravljali greške, prilagođavali proizvod i svoje poslovanje, te nisu odustajali. Danas zato broje više od 1100 klijenata iz 80 zemalja svijeta. I sad nam je cilj putem machine learninga i preporučivanja, čak i prije nego se neka potreba za proizvodom javi, recimo da nema proizvoda ili da prodaja ide puno bolje nego što bi trebala, da se takva jedna informacija pojavi menadžeru dosta prije nego se to dogodi, da bi on mogao unaprijed reagirati, spriječiti to i u biti poboljšati prodaju, a samim time povećati prihode i smanjiti rashode. Ili, na primjer, da se više, da ljudi koji su na terenu, ako nema potrebe za ići u dućan jer je u dućanu prodaja ide po planu, ništa se ne događa, nema promocija, onda u tom slučaju da se taj posjet niti ne obavi jer je u biti on trošak i da se to vrijeme koje zaposlenik na terenu ima pametnije iskoristi na način da on ode u ono prodajno mjesto u kojem postoji potreba njegova dolaska. To nam je trenutno fokus. Repsli je dobitnik brojnih nagrada, proglašeni su jednim od 10 najboljih startupova na Startup Weeku u Beču 2011. a dobili su i Microsoftovu ISV nagradu kao najinovativniji startup 2012. Prošle godine pak dospjeli su i na američku listu najbrže rastućih tvrtki Inc. 5000. U studiju pozdravljam Marka Kovača, osnivača Repslija. Marko, dobroveče. Da, mogu ispraviti, suosnivača, ima nas dvojica. Tako je, suosnivača Repslija ili jednog od osnivača Repslija. Iako kad bi gledali priču u Americi, ispada je 4 osnivača, ali to je sad možda za proširenje priče. Ali u Hrvatskoj su krenula definitivno 2 Marka, Marko Kovač i Marko Linke. Ajmo reći za početak Repsli, kako izgleda danas? Šta je Repsli danas? A Repsli je danas, da točno definiram, američka tvrtka sa 60 zaposlenih, od kojih je pola u Americi, pola u Hrvatskoj. Američka tvrtka ima podružnicu u Hrvatskoj, znači to je nekakav, recimo, organizacijski setup klijenata. Imamo 80 zemalja svijeta, to raste stalno, nešto preko 1000 firmi.
Što znači raste stalno, malo da nam to pojasnite, kako bi to definirali? Pa nekako raste i broj klijenata, znači broj tvrtke koje koriste naše rješenje, naš softver i raste broj zemalja u kojima smo prisutni. I kako sami su to, klijenti recimo, rastu. Brojke, kažemo, rast, nekakav godišnji rast ili nekakve brojke oko prometa, prihoda? Pa, recimo, prošle godine smo rastli 38%, ja mislim godinu prije 40%, ove godine planiramo nekako forecast je 56%, evo da budem precizan. Znači, to je nekakav raspon. Prihodi su nešto manje od 10 milijuna dolara godišnje, evo da budem tu otvoren. Dolaze nove investicije. Da, evo, tako, to je nekakav rast. U odnosu na, recimo, početak priče Repslija, to se zbilo negdje 12 godina u odnosu na današnje vrijeme, u prošlost, kako je Repsli izgledao onda i u odnosu na ovo sadašnje, koje su glavne razlike i za vas kao osnivača? Za mene kao osnivača prva osnovna razlika je što sam onda radio od jutra do sutra, vjerojatno, kao i svaki poduzetnik. Ja danas više ne radim, znači ja sam se izvukao operativno iz rada tvrtke, još sam član uprave i to je otprilike moja veza sa Repslijem dan danas. Još sam uvijek dioničar naravno, ali nekakva želja, moja želja kakva je bila kad sam pokretao tvrtku se evo sada ostvarila pa uživam plodove tog rada. A što se tiče vaše uloge kao CEO-a, znači direktora Repslija, ona je bila od početka od osnivanja tvrtke do pred nekakvih, ako se ne varam, godinu ili dvije, tada ste sišli ili odstupili sa mjesta predsjednika uprave. Zašto? A zato što nekakva moja vizija kad sam se počinje baviti poduzetništvom je da to ima nekakav ograničeni tijek. I samo poduzetništvo u mom životu, a i pogotovo projekt. I ja da sam mogao, to bih napravio i prije. Zato što ja nekako ne vidim sebe kao nekoga ko baš uživa biti direktor, da uživam biti na čelu nečega. Imam osjećaj da mi to ide, znam to raditi, ali nije to baš nešto gdje ja sebe vidim dugoročno. Tako da je moj cilj bio da u biti gradim firmu tako da firma jednog dana može bez mene. Znači, radio sam na način da ne radim u firmi, nego radim na firmi. Iako je to značilo prvih skoro 10 godina da radim jako puno u firmi. Tako da onda nekako te neke funkcije, ja sam u Repsliju prošao kroz valjda sve funkcije koje mogu postojati, znači od programiranja, korisničke podrške, prodaje, product managementa, marketinga, znači sve. I kako je firma rasla, tako sam nekako te funkcije prenosio na druge ljude, u početku više nekakve juniore, nekakve znači mlađe ljude koje sam ja učio kako da rade, temeljem svog iskustva, pokušaj i pogreška što sam naučio, a nakon toga smo počeli dovoditi ljude koji znaju više od nas u pojedinoj domeni. Znači, to mi je bila svrha predzadnja investicija koja se dogodila, da zaposlimo taj nekakav, ajmo reći, srednji management u tvrtki. Većina tih menadžera je bilo u Americi, u Bostonu, jedna voditeljica razvoja u Hrvatskoj. I tu smo zapošljavali ljude koji će nama reći što da mi radimo, znači nekom top managementu, u ovisnosti o svom znanju u svojoj domeni. Tako da onda nekako sam, i tako su drugi radili, ja za sebe govorim, dijelove svoje odgovornosti prenosio na druge ljude. Dok na kraju nisu ostale samo dvije funkcije, to je uloga glavnog direktora, znači CEO-a u nekom američkom terminologiji i funkcija glavnog product ownera, to jest product menadžera. I onda prvo sam se riješio, ajmo tako reći, funkcije CEO-a, a nakon toga, to je bio svibanj 2018. uloge product menadžera. I to je bila zadnja uloga koja me vezala za tvrtku i za operativni rad. Kad se to dogodilo, dobro, ja sam ali se... danas ste član uprave. Član uprave, tako je. Member of the board bi rekli. Tako je. Prije toga sam bio predsjednik uprave, nakon toga sam postao član uprave. Znači, nas je u upravi 5 sa nekoliko promatrača, znači 5 s pravom glasa. I evo, ja zastupam, recimo, interese nekih ranih dioničara i foundera tvrtke. Spomenuli ste nekoliko puta se sada dioničar, spomenuli ste investicije, spomenuli ste predzadnju investiciju, znači da postoji zadnja investicija. Šta nam možete reći o zadnjoj investiciji? Pa zadnja investicija je u biti prva prava nekakva, ajmo reći, A runda, ne znam ko prati terminologiju. Znači, ove sve investicije prijašnje, znači ukupno je bilo nešto malo manje od 5 milijuna dolara, su dolazile u tri navrata. One su bile seed, ekstenzija seeda, drugi seed. Znači, taj neki početak je kod nas u odnosu na neki američki rast tvrtke bio malo sporiji. I sad smo prvi put digli A rundu. To je nekakva investicija. Prvi put je to iznos veći od 10 milijuna dolara. I prvi put što je za mene ili za nas, founderi, za neke investitore rane bio bitan korak.
da je dio sredstava išao u dokapitalizaciju, znači za rad tvrtke, a dio sredstava išao u otkup dionica od nas, znači nekih koji smo željeli te dionice u tom trenutku unovčiti. Možete li nam reći možda ime investitora i za što će novac koji je uložen u tvrtku Repsli biti namijenjen u budućnosti? Tvrtka se zove Resolve, tvrtka iz Baltimora, znači radi se o Growth Equity fondu. Novac, znači sredstva idu za dalje rast tvrtke. Znači ono što mi sad radimo je, najveći dio naše povijesti smo bili orijentirani na male i srednje tvrtke. Znači to su za nas recimo tvrtke koje imaju, ne znam, ispod 100 recimo djelatnika na terenu, pošto je taj broj djelatnika na terenu naše neko mjerilo kako mi ocjenjujemo. I mi sad imamo neke tvrtke koje imaju, ne znam, recimo 10-11 zemalja, 1000, 1500, 2000 klijenata. To bi bili najveći. A sad se orijentiramo na tvrtke koje su recimo između 100 i 500. To da nam to bude neki prosjek. Tako da mi iz nekog svijeta u kojem primarno naš go to market je marketing i neka laka, ajmo to tako nazvati, znači vrlo kratka prodaja sa kratkim prodajnim ciklusom, idemo na nešto veće klijente, na enterprise klijente, na duži prodajni ciklus, na veće dilove, da bismo zadovoljili apetite, znači naše za rastom i da bismo zadovoljili potrebe tržišta, pošto vidimo da možemo to. Znači idete uglavnom na kupce sa većim brojem korisnika. Šta bi to značilo? Možete li nam možda reći nekog takvih kupaca? Šta bi značilo veći broj? Malo u Hrvatskoj i u Americi vjerojatno nije isto to veći broj. Pa nije isto, da. Znači recimo naši najveći hrvatski klijenti imaju tako do 200 ljudi na terenu. Znači naša tvrtka se bavi, znači naši klijenti su tvrtke koje su ili proizvođači ili distributeri robe široke potrošnje. Znači hrana, piće, elektronička oprema, razne stvari koje se prodaju kroz maloprodajne kanale. I u Hrvatskoj kažem, to su najveće tvrtke, su do 200 ljudi, a međunarodne su koriste Repsli u dosta zemalja, znači najviše, ne mislim 11 ili 12 trenutno. I ne znam ko bi tu bio najviše eksponiran, možda Adidas, Nike su nam bili klijenti, još mislim da još uvijek jesu, Kia Motors, Dyson. Koliko tako recimo Dyson ima ljudi koji koriste Repsli po svijetu? Pa, red veličine? Ima ih, pa recimo nekoliko tisuća. Znači nekoliko tisuća? Da. Ne bih htio detalje, ali dosta. Znači nas ipak vežu neke stvari, ne smijemo sve komunicirati, ali to je red veličine. Oni su znači sad je cilj zatvarati klijente te veličine i ubaciti Repsli u najveće svjetske tvrtke koje koriste oruđa za rad na terenu? Tako je. I šta očekujete u nekim godinama koje dolaze? O čemu govorimo? Po prihodima ili po broju zaposlenih, kako se dalje planira razvijati Repsli? Pa ovako, znači, mi bismo nekako, ja mislim da ćemo mi nakon 2020. nekakav taj rast koji je veći od 50%, ono, to nije lako kad brojevi postaju veći, da ćemo taj tempo rasta zadržati. Što se tiče rasta broja zaposlenika, tu rast broja, kako bih rekao, rast broja zaposlenika neće pratiti rast prihoda. Znači, mi smo tvrtka koja izrazito ima skalabilan i profitabilan poslovni model, tako da onda rast broja zaposlenika može biti nešto sporiji nego što je rast prihoda i biznisa kao takvog. I možda evo za kraj ovoga uvodnog dijela, kad govorimo o prihodima, spomenuli ste profitabilnost. Da li je Repsli danas profitabilan, iskazuje li dobit? Ne malo razvijemo i tu mantru. Često puta ljudi kažu koliko vi zarađujete, gdje je tu lova? Ne, znači nama nije cilj da mi, da suvlasnici tvrtke žive od dividende. To nama nije cilj. Znači mi još uvijek vidimo da igramo igru poslovnu na tržištu koje raste i mi rastemo. I naš cilj je da tvrtka raste što je više moguće. Tako da mi ne samo da reinvestiramo sve što zarađujemo, nego znači dižemo još dodatne investicije da bismo taj rast još ubrzali. Jer prikupljate u stvari kapital kako bi pokrili troškove rasta i taj gubitak koji trenutno imate da biste postali još veći, ako dobro. Tako je. I to je nekakav normalan uobičajen način rada tvrtki poput naše. Ne znam, na primjer, Amazon je, ne znam, prije 3 ili 4 godine prvi put iskazao nekakvu dobit. Znači, Tesla, Amazon, na primjer. Tvrtka veličine Amazona. Tako da mi kao dioničari svoj nekakav benefit vidimo u prodaji dionica, a ne u prikupljanju dividende. Barem za sada. Da, barem za sad, baš. Šta će biti kasnije, ja ne znam. Znači, kako onda kažem, Repsli nije moja tvrtka. Znači, Repsli je dioničko društvo u kojem ima preko 60 dioničara i mi skupa donosimo odluke što će s njim biti. I svatko ima svoje interese. Nije više vaša tvrtka.
Nije više, ne, nije više moja, znači, ili od nas dva su osnivača. I sad svako dioničar ima svoje interese. Neki su već izlazili van i ulažu svoja sredstva u druge stvari, neki Repsli vide kao dugoročni interes, tako da svako ima svoju neku taktiku, svoju igru. Evo tako nekako. Ostanite s nama, vidimo se za par minuta. Nastavljamo priču o Repsliju, s nama i dalje su osnivač Marko Kovač. Marko, kad pričamo o Repsliju, koje bi trenutke izdvojio kao najteže ili kao najvažnije u priči o Repsliju ovih 12 godina? Ovo je teško pitanje. Više, koji su periodi možda bili najteži? Pa možemo i tako. Da. Ili možda neke teške odluke. Pa bilo ih, uopće ne znam šta bi, kojim bi. Recimo da je... težak je period kada je, a dugo smo živjeli u tom periodu, kada na računu nema dovoljno novaca, na primjer. I kada je ta neka, Amerikanci bi rekli, pista ispred nas, mjesec dana, dva mjeseca. Znalo je biti kraće od mjesec dana. Znači da nemaš ni za sljedeću plaću, jel? Pa da jedva, ili da nemaš za sljedeću plaću, ili da imaš jedva. I to je već u situacijama kad imaš zaposlene ljude i ono, ovisiš o svačemu. Kako to prebrodiš, psihički, klijenata, fizički, organizacijski? Pa ja mislim da se svako s tim nosi na svoj način. To je najteže psihički, pogotovo ljudima koji su prvi put u takvoj situaciji. Ono, ja sam bio i mi smo bili prvi put u takvoj situaciji i to je stvarno teško. Ono, i tu, ono, kogod je vodio firmu u takvoj situaciji zna zašto se budi 2 ujutro. I zašto, ne zna, ono, ono razne reakcije, kako bih rekao. Znači, to je vrlo teško emotivno i psihički, prije svega. Znači, nije najteže količina rada. Onda ljudi rade, kažu da rade 15 sati na dan, 18 sati na dan, ok, moraš raditi puno. Ali najteže je taj nekakav moment. I to je kod nas trajalo jedan dugi niz godina. Znači, mi smo prvih 6 godina, mi smo dobili jednu investiciju koja je za nas bila manja, znači 2010. Ali tih prvih 6 godina većina našeg rasta je dolazila iz vlastitih prihoda. I onda ovisimo, znači, i o tempu prodaje, ovisimo o likvidnosti naših klijenata, živimo u Hrvatskoj, nisu svi plaćali uvijek redovito. Tako da taj neki period je bio vrlo težak. Nakon toga teški neki momenti, recimo koliko god smo se mi za investiciju nekakvu vanjsku američku borili dugo godina, sam taj trenutak isto nije lak. Zato što to donosi veliku promjenu i nakon toga, znači, ulaziš u nekakav brak s nekim koga ne poznaš baš sasvim i nikad ne znaš što se tu sve može dogoditi. Ispituješ, naravno, godina. Mi smo to istraživali koga ćemo primiti, ono, u svoju kuću. Ali taj dio nije lak. I onda nakon toga, recimo, meni je bio težak život u Americi, jer mi je obitelj ostala u Hrvatskoj, ja sam bio u Americi. I onda, ono, tih preko 2 godine sam, ono, svakih par tjedana putovao lijevo desno. Zagreb-Boston, jel? Zagreb-Boston, da. Mm-hmm. Tako da, recimo, to je i psihički, i emotivno, i mentalno, naporno, fizički, kako god. Pomenuli ste jednu rečenicu, živimo u Hrvatskoj kao neku otežavajuću okolnost. Repsli je otišao iz Hrvatske u Ameriku, sad je, znači, struktura takva da je u Americi glavna tvrtka koja u Hrvatskoj ima tvrtku u kojoj rade ljudi koji programiraju i odrađuju određene aktivnosti za Repsli. Ali zašto je Repsli prešao u Ameriku, zašto nije ostao u Hrvatskoj? Pa primarno 3 razloga. Prvi osnovni je tržište. Tržište, zato što u Hrvatskoj živimo u državi koja ima malo manje od 4 miliona ljudi, Amerika je tržište od skoro 300 miliona ljudi. I američko tržište, poslovna zajednica u Americi, je više navikla i uobičajenije kupovati softver na internetu, za razliku od Hrvatske i zemalja okolo. A mi smo u prvih x godina i dan danas većina našeg softvera se proda preko interneta na nekakav način. Znači šta, ljudi dođu, kliknu i dobiju softver i koriste, bez onoga odlaska, pregovora, razgovora? Bez sastanaka uživo, evo da tako kažem. Sastanci uživo su dugotrajni i skupi. A naš poslovni model je bio takav da mi možemo prodavati softver puno puta u kratkom periodu, ali to zahtjeva da mi ne moramo za svakog klijenta s njim sjest, pregovarat, razgovarat, naraditi neka projekt implementacije. Znači, naš model je bio, mi se vidimo, vrlo kratko objasnimo ili ništa ne objasnimo, on kupi, to je kao nekakav komoditi, kao nekakva roba s police, off the shelf. Znači, veličina tog tržišta i navike poslovne zajednice pri kupovanju poslovnog softvera. To je bio prvi razlog. Drugi razlog je bio,
znanje. Znači, mi kad smo počeli 2008. u Hrvatskoj tvrtki poput naše, IT tvrtki poput naše koja gradi svoj proizvod, ne radi projekte za klijente i taj proizvod se trudi prodavati as is, takav kakav je, je bilo vrlo malo, to možemo nabrojati na prste jedne ruke. I tog znanja oko diferencijacije, pozicioniranja, marketinga, prodaje takvih proizvoda je gotovo bilo nula u Hrvatskoj. I mi smo to znanje učili iz američkih izvora i mi smo htjeli doći direktno u kontakt s tim ljudima. I treće je izvor kapitala, znači kapitala za nekakav poslovni rast, koji isto tad u Hrvatskoj bio gotovo nedostupan, u Europi je bio malo manje dostupan. Mi smo imali razne pokušaje, ali na kraju smo u Americi uspjeli probiti. Spomenuli ste ovu zanimljivu priču o znanju u Hrvatskoj, o tvrtkama IT u Hrvatskoj, o razlici između tvrtki IT koje rade proizvode i koje rade uslugu za druge. Pa možda malo da tu još se zadržimo. Zašto ste vi od početka forsirali, ajmo tako reći, proizvod? Zašto niste možda išli koracima kao što rade neki drugi, imali nekakvu developersku agenciju pa radili za druge, pa onda možda pokušali razviti proizvod? Šta je plus, šta je minus u ta dva modela? Pa ovako, znači ja sam godinama prije Repslija bio freelancer. I sad to ću objasniti vrlo jednostavno. Znači ja prodajem svoje sate. Za cijenu koja je dobra, ali ja prodajem svoje sate. Znači da bi ja primao prihod, ja moram sjediti tipkat. Meni se činilo inteligentnije da ja napravim jedan proizvod jedan put i da se on proda n puta i da mi novac stiže dok ja ne radim. Znači, to je bila cijela poanta. I mi smo, ne samo ja, nego mi smo sanjali o takvom nekom modelu. I znači, drugi osnivač i ja smo išli u tom nekom smjeru. Znači, da mi možemo teoretski sjediti na plaži, doslovno, i da novac stiže. Znači, to je bila cijela poanta i cijela postavka priče. Samo što mi onda nismo znali koliko je teško takvu priču pokrenuti, zarovati, da ona stvarno, da se to stvarno počne događati. Jer puno lakše je na kratkoročno doći do sredstava kroz... Znači, programeri naši su traženi, rade dobro, znamo koliko košta sat, prodamo taj sat, uzmemo neke novce, sutra prodamo ponovo sat. Tako je. Ali šta, problem je što je ograničeni broj sati u danu. Pa, ograničeni, znači ovako, to je općenito, sad je to jedna tema koju ja volim, koja me biti sad zanima nakon mom post-Repsley životu, je... Ne da smo da je samo dan ograničen brojem sati, nego je Hrvatska ograničena brojem programera. I sad je situacija da na tržištu uopće nema programera, zato što je preko 90% IT tvrtki u Hrvatskoj svoj poslovni model temelji na radu za klijente. Bez obzira se radi o programiranju, prodaju nekih gotovih licenci, sistem integracije ili nečemu. I funkcija njihovog rasta, znači zapravo njihov rast je funkcija broja ljudi. Tako da su... Osnivači. Znači, za porast puta dva trebate ljude puta dva? Pa otprilike. Ako si malo pametniji, ne mora baš biti direktno, ali to je otprilike to. I u biti se rad osnivača i glavnih direktora takvih tvrtki u biti svodi na zapošljavanje, na rekruting. To je njihov osnovni posao. I vođenje tih ljudi i organizaciju. Tako je. I sad to je poslovni model sa puno manjom maržom i sa puno manjom skalabilnošću nego što su proizvodi. To je poslovni model koji ne privlači investicije. Znači, koji omogućuje relativno dobar život vlasnicima, to su u pravilu DOO društva, znači to nisu dionička, to su u pravilu DOO društva, znači koji isplaćuju nekakvu dobit vlasnicima. Dok oni zapošljavaju ljude, dok taj neki sistem funkcionira, oni imaju dobit. Onog časa kad to stane, cijela priča staje. Kod proizvoda je drugačije. Znači, proizvod jedanput se postavi, jedanput se... Mislim, on se stalno programira. Teže ga je postaviti, ali nakon toga on puno skalabilniji. Tako da, marže, znači recimo tvrtke koje rade proizvode su preko 80% u pravilu u tom nekom našem software as a service svijetu. A u ovim agencijskom poslu koji radi za druge? Tu ne znam točno koliko su marže, ali to je puno manje. Znam po tome što su manje valuacije, znači manje odnos recimo godišnjih prihoda i valuacije tvrtke. To je puno... Da, pa nije li to zato što u biti u takvim modelima i ne može se tražiti nekakva skalabilnost, pa onda niti se ne može očekivati neki značajan rast koji bi investitoru vratio uloženo. Tako je. Vjerojatno je logika u tome da onda ono u što se ulaže, što daje veću mogućnost nekih budućih prihoda, se i vrednuje u startu više. Tako je. Znači, proizvodi su ti koji se vrednuju. Recimo, koji je u Hrvatskoj sličan, recimo, Repsliju? Da li postoje neke tvrtke koje su se baš fokusirale na proizvod? Kako ne? U Hrvatskoj ima jedno 15-ak tvrtke, recimo, s kojima sam u kontaktu. Ja bih rekao, ima ih i više, ali ja bih rekao da 15-ak tvrtke to radi na nekakav način koji nije full na početku. Znači, da imaju već nekakav broj ljudi. Neke su veće od Repslija, barem po broju ljudi, neke su veće i po prihodima.
Ne znam kog bih izdvojio, recimo Radian, tvrtka koja se bavi financijskim rješenjima, imaju preko 100 ljudi, rade samo proizvod, recimo tvrtka Syskit koja radi isto rješenja za ovaj remote nekakav management servera, primarno bazirana na Microsoft rješenjima. Ne znam koga bih još izdvojio, tvrtka Photomat ima svoj proizvod za drugačije nekakvo tržište, nije poslovno tržište, oni imaju neko poslovno rješenje također. Proizvodi, recimo Nanobit, tvrtka koja radi igre za mobilne uređaje, to je isto jedno drugo tržište. Ono, nekih 15-ak, recimo Amodo, tvrtka koja radi rješenja za osiguravajuće kuće, za osiguranje vozila. Možemo li to možda usporediti da lakše pojasnimo gledateljima, možda sa tekstilnom industrijom koja je bila do nekakvih 90-ih značajno dominantno u jednom dijelu Hrvatske, gdje su radili s jedne strane lom poslove za nekoga drugoga, šivali, štrikali, šta god po mjeri, ali za strane tvrtke i davali su tu nekakav svoj rad i nekakvu svoju satnicu. I s druge strane, postojale su neke tvrtke koje su imale nekakav svoj brand, možda ne znam, Siscia nije se uspjela razviti ili neko, koji je pokušao prodati taj brand. Da li bi to otprilike bilo to? Znači, na brandu imaš to je, veću, to je vrlo, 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 vrlo blisko tome. I to nekako pomaže. Znači, mi se, u IT je uspješan u Hrvatskoj, ima tu neku auru uspješnosti, ali iz moje perspektive on nije uspješan onoliko koliko bi mogao biti. Zato što još uvijek gro ljudi se bavi uslugama. I mi tu sebe svrstavamo u te, ružna riječ bi bila body shopovi. Znači, šta mi dilamo, prije svega prodajemo? Prodajemo ljude koji rade posao, rade ga kvalitetno, rade ga dobro, ali su naručitelji i oni koji biti vuku glavnu dobit su negdje u Zapadnoj Europi ili u Americi. Ako je proizvod definiran ovdje, tu je brand, znači on je osmišljen ovdje i odavde se prodaje, onda smo mi u poziciji da mi vučemo gro dobiti i mi možemo onda outsourcati posao van. Evo, na primjer, Repsli danas outsourca dio posla u Ukrajinu. Zato što ne možemo naći dovoljno developera ovdje, ne možemo dovoljno brzo zapošljavati, koliko su naše apetiti, recimo. I mi outsourcamo dio posla u Ukrajinu. Znači, s jedne strane Hrvati rade za, ne znam, Amerikance, a s druge strane onda iz Hrvatske razvojni dio Repslija u Hrvatskoj, moramo outsourcati, recimo, Ukrajince da bi napravili posao za Repsli, što je opet u konačnici se prodaje u Americi. Pa, mislim, outsourcamo mi u Hrvatsku. Znači, ne da mi outsourcamo samo u Ukrajinu. Ali hoću reći, mi smo ti generatori biznisa. Nije da smo mi radimo uslugu za nekoga drugog koji je generator biznisa na onaj fundamentalni način. Nego smo mi taj generator. I tu je nekako veliki uspjeh, ja mislim, cijelog tima. Vaši prvi klijenti, kad ste krenuli, mala tvrtka bez nekih referenci, radi softver koji u stvari primarno koriste ipak neke veće tvrtke, u početku ste bili vas dvojica i sad treba doći vaši prvi klijenti, primjerice, brendovi za njegu kosak, ako se ne varam, Ken je bio među prvima. Da li je to bilo preko nekakve preporuke ili kako uopće doći do prvog klijenta? Pa u biti se radilo o potencijalnom projektu. Kažem, ja sam tad bio freelancer, dobio sam nekakav upit. I onda sam temeljem ne mislim preporuke za kosu, nego preporuke za klijenta. Ali došlo iz industrije preparata za njegu kose, što mi je super. Sad ću objasniti. Znači, došao je upit, znači, prema meni da dam nekakvu ponudu za razvoj softvera po narudžbi opet. I ja sam dao ponudu, ali je budžet te tvrtke, radilo se o L'Orealu, koja je tražila ponudu, je bio 30 puta manje nego što je bila moja ponuda kad bi ja to razvio samo za njih. I onda u razgovoru sa drugim suosnivačem, i to je neko tržište koje smo mi tad promatrali, smo došli do zaključka, ajmo mi to napisati jedan put, znači neko oni budu prvi klijenti. Oni samo plaćaju uslugu korištenja toga, ali mi smo vlasnici proizvoda. I nakon toga mi to možemo prodati još neograničeni broj puta. Osjetili ste da taj proizvod treba još nekome, očito umjesto, ne samo toj. Tako je, tako je. Znači, mi smo znali da već na tržištu Hrvatske, po našim, znači, izvorima informacija, da to treba nekoliko tvrtke slične veličine i tu smo vidjeli svoju priliku. Ali smo onda kasnije skužili, gledali smo tržište, napravili smo baš pravu analizu tržišta. Nama je primarno bilo područje ono bivše Jugoslavije, nekakva recimo srednja istočna Europa, tu ćemo kao mi igrati. Ali smo vidjeli ono da možemo možda i dalje jednom nekad u budućnosti. Eto. I dobili ste od njih ili od koga, spomenuli ste u nekim intervjuima da ste došli preko preporuka do daljih klijenata. Šta bi to u biti značilo? Koliko su stvari te preporuke klijenata važne za nekakve manje tvrtke koje u početku kreću? Pa usmena preporuka je ne samo za manje tvrtke, nego i za velike tvrtke, ja mislim, najbolji mogući način prodaje. To puno govori. Znači, to govori o tome da onaj ko preporučuje, koji je već klijent, da on jamči sa time što on koristi uslugu,
da je to stvarno super. I kad on preporuči unutar svog kruga ljudi takav proizvod, najčešće ti ljudi stvarno završe kao kupci. To je način prodaje sa najvećim, tako kažem, conversion rateom, znači iz nekakvog leada u kasnije u klijenta, kojom će može biti. To usporedbi sa nekom prodajom gdje mi pristupamo klijentu, pa on od nas uči o proizvodu ili recimo još više u smislu kad nađe nešto na internetu, to je puno, puno veći conversion rate. To je najbolji mogući način prodaje, uvijek. Znači već u početku su vas cijenili prvi korisnici koji su vas preporučivali daljim korisnicima, ali u početku je bilo tako da nije bilo puno rješenja poput vašega. Prije 12 godina vi ste bili specifikum. Šta je tada bilo glavna priča Repslija? To da nije bilo nužno ulagati u infrastrukturu? Tako je, tako je. Znači, bilo je sličnih rješenja, ali se to radilo na nekakav ono starinski način. Danas je to starinski način. Radilo se na način da tvrtke dođu kod IT firme koja ima nešto slično i onda oni to malo prilagode tom određenom klijentu, instaliraju to na njegove servere, on mora kupiti opremu, tad se još morala kupiti oprema za rad na terenu, kad je bilo dosta skupa. On je dedicirani uređaj. Tako je. A mi smo onda došli, znači 2008. mi smo zajahali taj neki val dolaska ovih mobilnih uređaja koje su danas u upotrebi iPhone-a i Androida. Znači to je bila velika stvar. Sa te neke hardverske perspektive, ali to je smanjivalo barijeru ulaska. Nisu znači, morali klienti kupiti neke one Nokine velike cigle koje su koštale, ne znam, po 1000-2000 eura, nego su mogli na nekakvu mobitelu koristiti istu uslugu kao kod skupljih ponuđača, da tako kažemo. Tako je. Tako je. To i druga stvar, nisu morali kupovati servere, instalirati nešto na svoje servere, nisu morali imati svoje IT ljude koji bi te servere održavali. Nego smo mi to stavili tad u cloud. Cloud je danas nekakva normalna stvar, mainstream stvar. Tada to još nije bilo, pogotovo ne u ovom dijelu svijeta. Dragi gledatelji, vidimo se ponovo za nekoliko minuta. Vraćamo se Marku Kovaču, suosnivaču Repslija. Marko, malo prije si spomenuo činjenicu da si ne samo prepustio direktorsku poziciju, nego si se i aktivno povukao iz Repslija u smislu vođenja tvrtke i u smislu operativnog poslovanja i rada u tvrtci. Spomenuo si također u razgovoru da je u početku cilj bio napraviti proizvod koji bi omogućavao nekakav, ajmo reći, pristojan život od prodaje toga proizvoda da bi se ti mogao posvetiti nečem drugom i uživati u plodovima svoga rada. Je li to trenutno slučaj s Repslijem i tobom? Da li si uspio napraviti to što si želio? Apsolutno. Apsolutno. Opiši onda možda kako sada izgleda Marko Kovač, odnosno na Marka Kovača iz Repslija. Znači, promjena je meni velika zato što tih, znači od 2008. do 2018. znači negdje ona druga polovina 2018. U mom životu je postao samo Repslija. Ja sam imao dojam da mi tu piše Repslija. Ono, doslovno i ono, s tim sam se budio, s tim sam išao spavati, a nekako niti poduzetništvo, niti IT nije imao jedan interes u životu. Tako da nakon toga ja sam se vratio nekim svojim interesima koje sam imao i prije. Tako da danas je moj dan puno raznolikiji. Znači ono što radim je pratim nekoliko tvrtki, recimo da to neko znanje iskoristim koje sam u Repsliju stekao. Znači, savjetujem i upravo pregovorim za prvu investiciju. Znači, ostajemo nekako aktivan u toj zajednici. Osim toga imamo nekakvu neformalnu udrugu koja se okuplja, recimo jednom kvartalno, tih firmi koje rade proizvode, dijelimo znanje. To je nekakav moj doprinos, ajmo reći, ili uživanje u IT-u i nekako tu vidim da mogu nešto napraviti u skladu s onim što mislim da cijeloj zajednici treba, evo na taj način. Držim neka predavanja, znači to je taj neki dio mog života. Ali ovaj dio priče, znači o mentoriranju ili savjetovanju ovih mlađih tvrtki ili tvrtki koje izlaze sa proizvodom, šta bi to konkretnije značilo? Pa to znači da, recimo, tvrtke koje iz moje perspektive imaju nekakav suvisao proizvod, suvislo tržište i koje nisu full na početku, znači mene ne zanimaju toliko baš oni koji su jako na početku. Jesam ja mentor i u raznim akceleratorima, fondovima i tome, ali to je onak, to je okej. Da nešto pomogne možda, ali to mi nije pravi, ono, moj pravi interes. Moj pravi interes tvrtke koje već imaju neki traction, znači nekakav već proizvod je definiran i tu se negdje približavaju to nekoj točki gdje oni već više manje znaju stvarno koji proizvod paše kojim kupcima,
tu negdje i onda tu traže nekakav točan model prodaje i idu ka nekom rastu. Znači, ta neka točka, ono što je meni zanimljivo. I kako vi onda upadate u priču, kako, šta vi možete pomoći, koji dio, recimo, vašeg doprinosa može biti u tom trenutku? Pa, ono što ja prepoznam, znači razgovaram s ljudima, vidim što im, gdje točno se pate i temeljem nekog iskustva koje sam prošao, primarno grešaka koje smo mi napravili kroz Repsli i tvrtke od kojih smo mi učili, nekako apliciram to znanje na ono što njima treba. I sad to se tiče svačega, to se tiče i načina prodaje i product managementa i možda marketinga na nekakav način, ovisi ono što im treba. Evo, znači, ali ta nekakav na nekom tom strateškom nivou, čak nekad malo i niže, neki taktički nivo, tu nešto napravimo. Super. Ovisi od tvrtke do tvrtke. A ovo mi je sad zanimljiva tema, kad ste spomenuli možda tu nevoljkost rada sa onima koji su skroz na početku, često ste se znali osvrnuti i na možda već izlizanu riječ startup i taj startup hype i startup mentalitet. Pa što je po vama možda ključna greška koje mlade tvrtke koje idu u taj startup svijet u početku naprave i zbog čega većina po vama od njih ne uspije? Pa to da većina ne uspije, to je intrinsično normalno u ovoj zajednici. Znači, kad se kreće proizvod, nekakva ta stopa uspjeha ili stopa neuspjeha, taj reći stopa neuspjeha je puno veća nego što se, kad se radi o agencijama. To možemo vidjeti u Hrvatskoj, to može biti u Silicon Valley, to može... Znaš, što agencija je jednostavnija. Znate programirati, prodate svoje usluge nekom drugome, naplatite novce. I čist posao otprilike, vrlo brzo vraća. Nije to baš tako jednostavno, ali otprilike. Kod proizvoda je puno taj period ulaganja, prije nego što se stvarno vidi da će od toga nešto biti, je puno duži. I tu je taj nekakav... rizičnije, jer više treba novca se pokrije taj period. Tako je, tu je taj nekakav pomor te novorođenčadi, u IT smislu je veći. Znači, i u Silicon Valley preko 90% tvrtki umire. I primarna dva razloga kad se radi statistika, znači tu se radi puno istraživanja, zbog čega tvrtke umiru. Prvi osnovni je zato što to tržište ne treba. Da, naprave proizvod koji je lijep njima, ali nikom drugom, jel? Tako je, lijep je njima, možda su uvjerili čak i neke investitore i sad to super zvuči nekom uskom krugu ljudi, ali stvarno tržište, ono koje treba izvaditi novčanik i platiti za taj proizvod, ne postoji. Znači, to je prvi osnovni razlog zbog čega tvrtke umiru. Ajmo sad samo trenutak od toga. Pa zašto onda ljudi rade taj proizvod? Zašto posvete par godina svog života, ostaje možda dobro plaće, posto da bi radili proizvod kojim nikom ne treba? Pa uvjereni su da treba. Uvjereni su da treba. I pogotovo ako rade na način da konstantno ne verificiraju svoju ideju sa stvarnošću, sa tržištem, nego se zatvore u svoj neki svijet, oni su uvjereni da to treba, da će to biti big deal, i oni rade vrijedno, jako. I onda kad je to sve kao super, izbacite to na tržište i dogodi se ništa. To je recimo primjer kao da... I onda krive šta? Nisu imali za marketing, najčešće neko drugi kriv, ali stvarno proizvod ne treba. Ili imamo takvih primjera? A sad, zavisi koga kriviš, ovisi o čovjeku. Ono, to je taka nekakav, ja mislim, to je čista psihologija. Ali takvih primjera ima jako puno. Kažem, to je najveći postotak firmi umre zbog toga. Umre zbog toga. A drugi razlog čega tvrtke umire da ostanu bez novaca. Znači, tu već čak se nešto počne događati. Znači, dolaze neki prihodi, proizvod nekima kupcima treba. Tako je. Uh-huh. Tako je. Ili recimo, da, znači već se nešto vidi, ali, na primjer, ne usklađa dobro rast organizacije sa rastom tvrtke. I onda ostanu jednostavno bez novaca, ostane ta pista što sam spomenuo na početku, ostane jako kratka. Oni očekuju da će im investitori koji su im dali prvi put novce, na primjer, dati još, dođu kod njih, oni kažu, mi više vama ne vjerujemo, više nećemo dati. I priča se jednostavno uruši. I onda to obično padne na način da oni otpuste veliku većinu ljudi, jako smanje tim, još pokušavaju nešto sa malim timom, ali neki uspiju, ono ko Feniks iz pepela, ali većina tvrtki iz te faze jednostavno proglasi gotovo, bankrotirali smo, ono idemo. Čak i ako je proizvod bio dobar u stvari, čak i ako je bio okej. Znači ima raznih ono situacija. Ako je proizvod i dalje okej, pa sad tu nešto može drugačije, znači iz tog malog, iz tog pepela, izdići, ako oni još uvijek imaju motivacije i volje, neki to i naprave. Neki recimo imaju taktiku, to je Silicon Valley taktika gdje se dapače potiče se taj rana propast, ako do nje neminovno mora doći, ne pokušava se reanimirati nešto što se teško reanimira, nego se to znanje primjeni na nešto novo, pokrene se nova stvar i obično ljudi uspiju iz trećeg, četvrtog, petog, šestog pokušaja. To je nekakav normalan proces. Znači, to nije ništa sramotno, ništa loše u biti. I što u tom slučaju bude sa investicijom, zaposlenicima, jednostavno šta, svako ode na svoju stranu?
preliju se. Znači, to je ko nekakav, ja tu uspoređujem, recimo u prirodi, u biologiji, to je ko da imate puno nekakvih bakterija koje jednostavno one se velikom brzinom rađaju i umiru, velikom brzinom mogu rast. I sad kad te male neke bakterijice, kad to nešto umre, nema veze, idemo dalje. Ali cijeli ekosustav gdje oni žive u biti kontinuirano raste. Jer IT je jedna živa zajednica i sad ako firma propadne, neće ti programeri, neće ti ljudi koji su radili u prodaju i marketingu, neće oni ostati bez posla. Da, oni su bili loši ljudi, oni su samo radili možda proizvod koji nije nikome trebao. Projekt nije upalio zbog ovog ili onog razloga. Jednostavno se prelio u drugu tvrtku. I tako i founder, i nauči na svojim greškama šta nije valjalo, jer jedino se uči, ja mislim, na svojim greškama, nešto se malo može informirati s tuđih, ali pravo učenje je svojih. I onda oni krenu drugu, treću, četvrtu, petu tvrtku. I onda na taj način uspiju. Ali cijeli ekosustav, to je bitno, cijeli ekosustav raste. Kako raste? Znači, na način šta, da su ti njihovi programeri naučili nešto novo, pa sutra rade u drugoj tvrtci ili pokrenu svoju tvrtku? Kako u Hrvatskoj se to... Akumulira se iskustvo. Pa i u Hrvatskoj, na primjer, danas je bolja situacija nego ikad. S jedne strane, taj neki hype oko tih startupa, tako, koji su, dajmo reći, smog perspektive Potemkinova sela, znači nekako nešto blješti, nešto je super, u biti iza toga nema pravog biznisa, to je minulo. Nekako to se može osjetiti. S druge strane, broj tvrtki koje stvarno imaju nešto je veći nego ikad. Znači, tih 15-ak, ono koje su odmakle od nekih početaka. Prije ih je bilo, kad smo mi kretali 2008, nas je bilo 5, 3, to je bio red veličine. Tako da je to čisto ok. Za zemlju naše veličine, 15-ak tvrtki na ovom nivou, neke će biti stvarno velike. Ono, Repsli je danas ok, neki će biti možda 10 puta veće, daj Bože. Ono, ima primjera u Hrvatskoj, znači, ne znam, primjer tvrtka Infobip, koja sa njihovom poslovnim modelom ne poznam detaljno, tako da ne mogu govoriti. Ali ono, stvari narastu, mogu narasti jako velike. Ja se nadam da će to u budućnosti biti temelj hrvatskog gospodarstva i da može biti. Kad kažemo, spominjamo sad nekakve, ajmo reći, uspješne IT tvrtke, koji je uopće onda motiv danas jednome mladom čovjeku, Marku, prije 12 godina, da pokrene svoju tvrtku i da ganja nekakav proizvod koji je nesiguran, kad s druge strane, za razliku od možda prije 12 godina, postoji mogućnost zaposliti se u tom istom, ajmo spomenuli smo, Infobip, dobiti nekakvu realno veliku plaću za hrvatske uvjete. Kakav je taj onda trade-off i zašto u jednom smjeru ići, zašto u drugom smjeru? Pa šta bi napravio Marko danas? Danas je drugačija situacija. Prije 12 godina, da je 12 godina mlađi, šta bi danas radio? Da li bi opet ganjao Repsli? Danas je drugačija okolina. Ja bi danas možda ne bi ganjao Repsli, ja bi možda se priključio nekom timu. Do primjer, to bi bila za mene vjerojatnija ili moguća opcija, da tako kažem. 2008. toga nije bilo. Znači, meni motivacija 2008. je bila to što su IT tvrtke kojima sam ja radio, neko koji sam imao osjećaj da se to može raditi bolje. Da se može izaći iz svijeta gdje se primarno prodaje hrvatskoj državi, bankama ili hrvatskoj, od tada ono, dva moguća telekoma, to je bilo 90% hrvatskog IT-a. Zadnja tvrtka koju sam radio, kao radio je bila M-San. Evo. Tako da ja sam nekako imao dojem da je svijet je velik, ako se napravi proizvod, ono, zašto se ne bi na takav način radilo? Nekako sam vjerovao da mogu... Znači, radili ste u M-Sanu, vidjeli ste da postoje neke stvari koje ne rade dovoljno dobro i da bi Marko zajedno sa nekim drugim u nekom manjem timu možda neke stvari mogu raditi bolje. Niste se tamo vidjeli? Apsolutno. Pa i M-Sanu sam bio kratko. Prije toga sam bio u Središnjoj depozitarnoj agenciji, to je danas SKDD, znači to je nekakva državna agencija gdje sam vidio da mogu biti do penzije, ali sam umirao od dosade. Ono, jednostavno mi nije bilo zanimljivo. Ja sam htio učiti dalje, napredovati dalje. Jer sam bio mlad. Tako da, ono, jednostavno, taj neki motiv, taj neki drive da se nešto napravi bolje i da ta stvarnost koja nas okružuje omogućuje da se od toga živim je bio moj drive da napustim, ajmo reći, sigurnost i da se upustim u avanturu. A i, ne znam, volim avanturu. Znači, sad bi naslov mogao biti, kako jednom bilo u novinama, od nekuda do nekuda. A sad bi moglo biti od Središnje kliničke depozitarne agencije do Repslija i svjetskog proizvoda. Pa recimo, da. Znači, ljudi danas mladi koji rade možda u nekim tvrtkama ili ustanovama koji nisu zadovoljni s onim, imaju ozbiljnu šansu da mogu danas lakše možda nego prije započeti nešto i pokušati napraviti nešto što je Repsli napravio. Lakše danas ili lakše prije 12 godina? Pa ne znam. U našoj nekoj domeni mislim da je lakše danas. U IT-u, u proizvodima, zato što ima nešto više znanja tu, nešto više ima iskustva tu. Znači, situacija je sigurno bolja nego onda. Iako mislim da za ljude koji imaju taj u sebi taj nekakav drive, da će oni to napraviti ono, ovako ili onako.
A vi, dragi gledatelji, ukoliko u vama također čuči neko sa poduzetničkim mindsetom ili ukoliko smatrate da vaš trenutni posao bilo u nekoj tvrtci ili državnoj agenciji ne zadovoljava vaše ambicije, možda i vi možete pokušati napraviti nešto poput Repslija. Hvala vam lijepo i vidimo se uskoro. Tjedan iza nas obilježile su brojne novosti iz poslovnog svijeta. Detaljnije u pregledu vijesti. Europska središnja banka odlučila je pojačati likvidnost i ponuditi jeftine kredite bankama kako bi gospodarstvu olakšala teške posljedice epidemije koronavirusa, usmjeravajući fokus na mala i srednja poduzeća. Kako bi potaknuo kreditiranje, ESB namjerava povisiti i maksimalni iznos koji će banke moći posuditi. Čelnica središnje banke Christine Lagarde poručila je da je ESB snizio procjene rasta eurozone za ovu i iduću godinu zbog produbljivanja krize s koronavirusom. U središnjoj banci sada očekuju da bi 19-člano gospodarstvo ove godine moglo porasti za 0,8%, čime je ranija prognoza iz prošlogodišnjeg prosinca snižena za 0,3% boda. Zbog pandemije koronavirusa diljem svijeta, pa tako i u Hrvatskoj, odgođene su brojne manifestacije i konferencije. Porin, Zagreb Docs, Epic, EY nagrada za poduzetnika godine, Digital Takeover, Smart Cities, Bagova konferencija 3T, Leap Summit, Dani komunikacija i brojni drugi. Dobra vijest je da su konferencije samo odgođene, a ne i otkazane. Microsoft je u petak objavio da njegov suosnivač Bill Gates odlazi iz upravnog odbora te velike informatičke tvrtke kako bi više vremena posvetio humanitarnom radu. Gates, drugi po bogatstvu u svijetu nakon Jeffa Bezosa i ispred Warrena Buffetta po Forbesovoj ljestvici iz 2019. godine, ostaje na dužnosti stručnog savjetnika u kompaniji. Zaklada Billa i Melinda Gates bavi se humanitarnim radom u svijetu od školstva do zdravlja i klimatskih promjena. Poštovani gledatelji, pratili ste poduzetnički mindset. Sve što ste propustili možete pronaći na našem portalu Poduzetnik Biz kao i na našim društvenim mrežama. Vidimo se ponovo uskoro, do tada lijepi pozdrav!